Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. S brojkom većom od 1000 zaraženih od koronavirusa ulazimo u veliki tjedan. Čuvajmo naše zdravlje i zdravlje naših bližnjih i poštujmo mjere stožera civilne zaštite kako bismo radosni dočekali najveći kršćanski blagdan Uskrs. Ostanite doma, gledate Epidemiju ljubavi. Veliki tjedan prepun je bogatih i jedinstvenih liturgijskih obreda, u kojima se miješaju ogromna tuga i najveća radost. Od svečanog ulaska Isusova u Jeruzalem i blagoslova maslinovih grančica, pranja nogu apostolima na obredu Velikog četvrtka, ljubljenja križa i pjevanja muke na Veliki petak, pa sve do bdijenja na Veliku subotu i dočekivanja Uskrsa. Prvi ćemo puta na svim tim liturgijskim obredima moći sudjelovati isključivo preko medija i zahvaljujući novim tehnologijama. Često smo kritični prema novim tehnologijama, ali da nema njih, naš bi veliki tjedan bio još siromašniji. Zato koristimo nove tehnologije u ovom svetom vremenu na pravi način i crpimo iz njih duhovnost koja nam je potrebna da što spremniji dočekamo Uskrs. Možda vam u tome pomogne i duhovna misa od Don Ivana Terze. Postoji jedan svetac koji mi je iznimno drag, to je sveti Filip Neri. Otac i utemeljitelj Salezijanaca, sveti Ivan Bosko, preuzeo je puno stvari od svetog Filipa Nerija. Ipak ima jedna stvar koja je posebno zanimljiva, ne znam je li medicinski dokazana, ali evo kažu da kad su jednom otvorili tijelo svetog Filipa Nerija, nakon vjerovatno što su ga i proglasili svetim i prenijeli njegove kosti i njegove zemne ostatke u jednu od rimskih crkava, našli su da su mu dvije ili tri kosti plućnog koša bile razbijene, bile možda malo i izdeformirane. Čemu su to pripisali? Pa pripisali su da srce ljudsko za života raste. Ukoliko ljubite, ono raste, povećava se, povećava i povećava. I kako je srce Filipa Nerija raslo, tako je na jedan način deformiralo njegove plućne kosti. Pa evo, danas u velikom tjednu, kada pokušavamo ući u misterij ovih dana, sjetimo se gospodina koji nas je toliko ljubio, koji je ljubeći nas dao sebe i otišao na križ. Stoga i mi razmislimo kako i na koji način možemo živjeti ove dane, što možemo učiniti da bi se naše srce možda malo kroz ovo vrijeme povećalo i bilo veće. Uistinu vam želim da u ovom velikom tjednu započne rast naše srce, da raste, kako bi nama jednog dana mogli reći da su nam se kosti plućnog koša raširile toliko, izdeformirale zbog toga što smo previše ljubili. I u velikom tjednu nastavljamo s pismima velikog đavla mlađem, autora Clive'a Staplesa Lewisa. Stariji đavo Screwtape prepun je zlobnih i podmuklih savjeta koje daje svom nećaku Wormwoodu, kako bi što učinkovitije upropastio život gospodina Spike'a. Prepoznajete li i vi koju od napasti u vašem životu? U 13. pismu đavo Screwtape nećaku Wormwoodu govori kolika je snaga tišine i boravka u prirodi. Sklad koji pruža priroda kod ljudi izaziva radost, što koči đavla da nas napastuje. Nedostaje li vam priroda? Jesmo li u ovih 20 dana karantene i boravka kod kuće naučili išta o ljepoti prirode i koliko je zaista bitno da je sačuvamo? Dragi moj Wormwood, čini mi se da ti koristiš previše papira da bi mi ispričao vrlo jednostavnu priču. Kratko jasno, ti si dopustio da ti čovjek isklizne iz ruku. Situacija je vrlo ozbiljna i ja stvarno ne uviđam zašto sam te pokušavao zaštititi od posljedica tvoje nesposobnosti. Kako sam priznaješ, dopustio si da tvoj pacijent čita knjigu koja ga je stvarno zanimala i to ne stoga da bi o njoj davao duhovite primjedbe svojim novim prijateljima, nego samo stoga što mu je čitanje pričinjavalo radost. Drugo, pustio si ga na šetnju do starog mlina, dopustio si mu da tamo pije čaj i da šeta kroz prirodu koju je stvarno volio i to posve sam. Drugim riječima, dopustio si mu dva stvarno pozitivna zadovoljstva. Zar si bio zaista toliki neznalica da ne vidiš opasnost tih stvari? Kako si mogao previdjeti da je prava radost posljednje što je smio doživjeti?
Zar nisi predviđao da će ona uništiti svu taktiku koju si ti s toliko brige i muke primjenjivao? I da je zadovoljstvo što mu ga pružaju knjiga ili šetnja bila najopasnije od svih? Da ga odjeliš od neprijatelja, trebao si ga prije svega odjeliti od samoga sebe. Čovjek koji se nezainteresirano raduje nekoj stvari zbog nje same, a da ne razbija glavu što ljudi vele o tom, samom tom činjenicom već je unaprijed naoružan protiv naših najprofinjenijih metoda napada. Trebao bi nastojati stalno da odvratiš svog pacijenta od ljudi, jela i knjiga koje on stvarno voli, u korist najboljih ljudi, ispravnih jela i važnih knjiga. Moraš ga spriječiti da išta poduzima, dok god ne provede u dijelu svoje kajanje, ništa ne smeta njegovo dugo razmišljanje o tom novom obraćenju. Pusti malu životinju da se uljuljava. Pusti ga ako želi da napiše knjigu o tome, to je često izvrstan način da se izjelovi sjeme što ga neprijatelj sije u ljudsku dušu. Pusti ga da čini sve, samo da ništa ne radi. Kako god bila velika njegova pobožnost u njegovu umišljanju i njegovoj osjećajnoj uzbuđenosti, i ona nam ni najmanje ne škodi dok god ne zahvati njegovu volju. Kako je rekao netko od tih ljudskih bića, aktivne navike ponavljanjem jačaju, a pasivne slabe. Što češće osjeća da ne radi, to će biti manje sposoban da radi i na koncu bit će sve manje sposoban da osjeća. Tvoj odani stric, Screwtape.